Zdravo ekipa i dobrodošli u naš novi video! Danas ćemo praviti igračku od materijala koji svi imate kući, a to je papir! Odlično, onda možemo praviti aviončiće ili žabice! Ništa slično, Filipe, nećeš nikad pogoditi! Mada su malo ove igračkice slične žabicama, ali ajde zažmiri i ispruži ruke! Ajde, baš me zanima šta si to pripremila! Već sam je napravila ekipa, baš da vidim da li će se Filipu svidjeti! Pa šta je ovo? Ovo je neki dijamant. Izgleda da u rukama držim neku kuticu koja se rasklapa kao Transformers. Odlično za pažanje, mogli smo i nazvati igračka Transformers, ali malo mi previše zvuči kao za dječake. Mogu li sad već jednom otvoriti oči? Baš sam htjela reći. Da vidimo šta to držim u rukama. Pa ovo je baš zabavno! Pa ovo je Sunđer Bob, moj omiljeni crtani junak. A tu je jednozuba beba, da vidimo ko je ovdje. Zagojsi li ovo ti? A da vidimo da li je ovo posljednja slika. E, pa ovdje i dosadni jednorog. Dobro, bolje sad da mi vratiš moju igračkicu. Ti možeš nacrtati šta god ti hoćeš. Ekipa, ako želite znati kako da i vi napravite ovako nešto, ajde da vam pokažemo. Ovo je bila moja prva skica koja mi baš i nije uspjela zato što nisam precizno izmjerila. A evo i druge. Tijelo je malo komplikovanije, ali vjerujte, ništa nije teško. Uslikat ću vam ovu sliku i staviti je na Instagram. Tako ćete tačno znati kolike vam dimenzije trebaju. A za ovaj tutorial trebat će vam jedna olovčica, zatim jedna gumica, lenjir i papir. Također će vam trebati i makazice. I jedna čokoladica. Molim te, vrati tu čokoladicu i pomozi mi da napravim kocku. Pa Zago, znaš da se ne snalazim baš najbolje sa brojevima, morat ćeš mi pomoći. Dobro, sad ću ti objasniti. Donja ivica je dužine 28,5 cm. Isto tako i sa gornje strane, a ovu liniju sam podijelila na 4,5 cm, 9, 13,5, 18 i tako dalje. A visina ove linije je 11,2 cm, nju sam također podijelila na 4,5 i 9 cm. Sad znate koliki vam list papira treba, a onda sam povukla linije dijagonalno sa jedne i sa druge strane. A sad ćemo iskružiti sve ovo. I dobit ćemo ovakav oblik. Da, treba će nam i ljepilo. A Filipe, ti stvarno jedeš čokoladicu. Dobro, otići ću po to ljepilo. Pošto je moja mreža gotova, sad ću krenuti sa kruženjem. Moram biti baš pažljiva zato što je jako bitno da su nam mjere dobre. Inače će naša igrica biti neupotrebljiva. Krenut ću sa desne strane prema lijevoj. I već možete primijetiti kako polako dobija svoj pravi oblik. Moram priznati da i mene najviše zabavlja crtanje, a ne pisanje brojeva po papiru, ali ovo je prvi korak i on je najbitniji. A kasnije ćemo se zabavljati dok budemo crtali neke likove po ovoj kockici. A najviše kad se budemo igrali sa njom. Ovo me sad podsjeća na neku kućicu. Ako ste mislili da smo završili, nismo, tek smo počeli. Sad nam samo treba lenjir pomoću koga ćemo ispresavijati sve ove ivice. Opet je jako bitno biti precizan, ali vjerujte mi da se svaki trud isplati. I još jedan potez i gotovi smo. Ako ste sve dobro uradili, vaša igračkica od papira treba da izgleda ovako i malo podsjeća na dijamant. A sad treba da zalijepimo neke ivice, pokazat ću vam i koje. Izvoli ljepilo, a donio sam i kuticu. Što će nam kutica? Ona će nam trebati za tvoju igricu, a pokazat ću ti kasnije zbog čega. Filip je baš tajanstven. Ovo će biti baš lako. Čim malo savijete ovu kuticu, ona vam već sama pokaže gdje treba da je zalijepite. Ovaj dio u sredini, ovaj dio za ovaj, ovaj za ovaj, a ovaj za ovaj ovdje. A ovdje nam je ostao i višak. To je mali trougao koji ću odsjeći zato što nam on ne treba, kasnije nam može samo smetati. Biće nam potrebno jako malo ljepila, svega nekoliko kapljica. Stavit ću ga sa ove strane, a zatim presaviti papir i držati ga tako nekoliko sekundi dok se dobro ne učvrsti. Malo je teško držati sve tri ivice u isto vrijeme, tako da možete lijepiti jednu po jednu. A kad mislite da vam je ljepilo već dovoljno suho, onda možete samo ovako sklopiti svoju igračkicu, a ovaj dio staviti ovdje, isto tako i njega zalijepiti ljepilom. Ovaj put dodat ću malo ljepila sa ove strane i malo ljepila sa ove strane. I ponovo ću provući ovaj dio ovdje. Ako ste dobro napravili igračkicu, ona bi već trebalo da izgleda ovako.
a sa druge strane ovako. I naša igračkica od papira je gotova. Ako ste je dobro napravili, trebalo bi da je možete ovako presavijati. Sad samo treba da smislimo šta da na nju nacrtamo. Pa ja sam već ispisao razne motive i sakrio ih u ovu kuticu. Ne, ninja kornjače, kako roboti. Znaš? Ne, Filipe, htjela sam nešto... Možda više za djevojčice. Da nisu to jednorozi. Pa tako nešto. Ajde, ima ovdje nešto i za djevojčice, samo zavuci ruku. Nadam se da me nećeš prankovati. Da vidimo. Medo, pa to svi voli. Kao što možete vidjeti, ekipa ovdje ima malo prostora, možda svega 1 mm, što znači da sam mogla malo preciznije iskružiti ovu kuticu. Ali nema veze, neće nam smetati, moj Medo će se ipak vidjeti, bar se nadam. Krenut ću od glavice, skicirat ću mu ušice, ovdje negdje okice i njuškicu. A sad ću ga podebljati markerom. Biće baš zanimljivo što mu se njuškica nalazi na sredini ovog papira. Još ga nisam ni skicirala, a već me podsjeća na onog preslatkog Medu iz crtića Winnie the Pooh. Nacrtat ćemo ovdje jedan kružić, a Medi jedan osmijeh. Podebljat ću mu naravno i okice, kao i glavicu. I jedva čekam da ga obojim. Voljela bi da moj Medo bude žut, ali možda mu dodam dlačice s međom bojom. Ali prije toga unutrašnjost uha ispunit ću rozom bojom, zato što najviše volim taj detalj, isto kao i rumene obraščiće. Medu možete obojati drvenim bojama, kao i vodenim, temperama, akrilnim, kojim god poželite, a ja ću svog Medu danas obojati flomasterima. Prvo ću cijelu njegovu glavicu ispuniti žutom bojom, a potom ću ga ukrasiti smeđom, zato što će ovo biti plišani Medo. Nije baš lako bojati po ovako neravnoj površini, ali potrudite se, isplati se, zato što je ova igrica baš interesantna. A baš me zanima koji još Filip likove napisao na papirčiće i ubacio u kuticu, šta vi mislite? Samo da ne bude morala crtati nekog strašnog gormita ili robota. I evo ga! Iako je moj Medo već gotov, želim da mu dodam još i plavu pozadinu, zato što mi se baš sviđa kako se ističe na njoj. Tako da ću docrtati oko njega razne šare. Pošto mnogo volim spiralice, njih ću i nacrtati, a vi možete nacrtati što god vi volite. Sigurno ćete se složiti sa mnom da sad izgleda mnogo zanimljivije. Pa tvoj Medo izgleda odlično. Hvala ti. Jedva čekam da nacrtaš sljedeći motiv. A ja jedva čekam da mi pojedeš još jednu čokoladicu. Oj, samo da ovdje ne bude neki robotić. Peppa Pig! Odlično, baš ti hvala, Filipe, baš ti se iznenadila. Filip je danas previše dobar, možda je to zbog onih čokoladica. A sad treba da okrenem iduću stranu i krenut ću sa skiciranjem Peppe Pig. Pa ne sjećam se baš kako izgleda, znam da imaju jako čudnu glavicu i njušku kao kod svinje, zato što to jesu svinjice. Skicirala sam joj glavu, a oči ću joj nacrtati na ovom dijelu kockice. Zatim usta, mislim da ćete bolje vidjeti kad sve podebljam. A na glavici ću joj nacrtati i krunicu. Zatim haljenicu i ručicu koja čini mi se ima 3 ili 4 prstića. A sad ćemo joj podebljati oči, a zatim i krunu. Ako se dobro sjećam ovog crtića, mislim da oni uopšte nisu podebljani crnim markerčićem nego rozim, zato što je to ekipa rozih praščića. Tako da ću i ja danas uraditi isto. Svoju Pepu podebljat ću rozim flomasterom. Ako mi se ne bude sviđalo kako izgleda, jednostavno ću je ponovo podebljati sa crnim. Voljela bi da svaki moj današnji crtež bude potpuno različit, a ovo sad izgleda kao da Pepi crtam karmin, kao da je našminkana. I obojat ću je i ručicu. A nacrtat ću joj još jednu ruku ovdje. Prste sam joj nacrtala kao neki cvjetić. Ovaj crtež izgleda baš neugledno. Ali sve će biti bolje kad ga obojim. Unutrašnjost Pepine glavice također ću ispuniti rozom bojom, ali nešto svjetlijom. A haljinica će joj biti zelena. Po njoj ću nacrtati mnogo interesantnih šara. Pa izgleda kao da se obukla u neki borić. Krunica neka bude žuta, a kuglice na njoj roze. Ispunit ću rozom i ovaj dio ovdje, a dodati još nekoliko simpatičnih tupnica. U rozoj, kao i u plavoj boji. Sve
sve mi je super, ali ništa bez mog crnog markera. Ipak ću ovaj dio podebljati crnom, tako će moja Peppa Pig doći do izražaja. A sad ćete se i vi zajedno sa mnom uvjeriti koliko su detalji bitni. Uvijek treba uložiti malo dodatne pažnje, a rezultat je sve bolji i bolji. Volim ovaj markerčić zato što na sebi ima i deblju i tanju stranu, tako da ih okrećem po potrebi. I moja Peppa je konačno gotova, sad mi se baš sviđa kako izgleda. Samo što mi je mnogo ljepša ova tamnija roza boja, tako da ću je cijelu glavicu ispuniti sa njom. A iza Pepe nacrtat ću mnogo plavih srculenca, pa izgleda da će mi danas sve podloge biti plave. Možda me jednostavno previše inspiriše ova plava boja u pozadini. A pošto je to i Filipova omiljena boja, ajde da i njega razveselimo. Odlično, imamo još dva motiva, baš me zanima šta ćeš sad izvući. Da vidimo, i izvukla sam ninja kornjaču, znala sam Filipe, ali moram priznati ekipa da ja mnogo volim taj crtić. Ali kako da nacrtam ninja kornjaču? Pa vrlo jednostavno. Morat ćemo okrenuti našu kockicu, a ninja kornjaču crtamo ovdje. A krenut ću od njegove glavice. Uzet ću tanji dio markerčića u slučaju da pogriješim. A koliko se sjećam, ninja kornjače imaju preslatke obraščiće, tako da ću mu donji dio glavice malo proširiti. Evo ovako i uspjela sam! Svaka kornjača ima povezu različitoj boji, nikad nisam zapamtila koja ima koji. A kad sam bila mala, mnogo sam voljela gledati taj crtić. Podjednako su ga gledali i dječaci i djevojčice. I mom ninja kornjači nacrtaću i okice, a on će gledati na desno. Ako se pitate zašto, to je zato što je ugledao preslatkog leptirčića. Pa mislim da izgleda baš slatko. Obojat ću ga zelenom bojom, znam da su 100% svi zeleni. A nećete vjerovati, neću mu dodati rumenilo, ovaj put ću se suzdržati, ipak je to strašni ninja ratnik. A i već izgleda dovoljno slatko. A njegovu maramu ću obojati ljubičastom bojom, zato što je danas nikako nisam koristila. A i mnogo mi se sviđa kako izgleda kad se kombinuju ljubičasta i zelena. Baš me zanima kako se ovaj ninja zove. Da li je to Donatello, Raffaello, Michelangelo ili Leonardo? Evo ja ću ovog svog zvati Donatello. Ninja je gotov, sad nam preostaje bojenje ovog leptirčića, a on će imati roza krilca. Zapravo samo ću mu nacrtati roze tufnice svuda po krilcima, a njegovo tijelo neka bude plavo. Da bi se ninja kornjača što bolje isticala na ovom papiru, odnosno podlozi, sad ću ovako samo u krug dodati malo šara žutim flomasterom. Zato što želim da svaka pozadina bude različita. I gotovi smo! Drago mi je što si pogodila da je to Donatello, ali ne znam zašto si mu docrtala trepavice. Pa ne mogu vjerovati da sam pogodila ime. A dobro, mislila sam da nećeš vidjeti. Evo, izvoli, biraj posljednji motiv za danas i molim te da ga ne docrtavaš. Pa vidjet ćemo. Baš me zanima da li je ovo neki papirčić za mene ili Filipa. Robot! Eto ti! Mislim da robota nikad u životu nisam nacrtala. Ali ajde, za sve postoji prvi put. Glavicu ću mu nacrtati u obliku kockice. I to na gornjem dijelu moje papirnate kockice. A zatim ću mu nacrtati i tijelo. Pa izgleda kao da ima haljenicu. Zatim ručice. Ekipa, da li robot uopšte ima prste? Možda da mu nacrtam prste kao neka klješta. Tako da će ovo biti robot koji nešto popravlja. A mislim da i robot dole ima neke cipelice, ali će one biti od metala. Zapravo on će se sav sastojati od metalnih dijelova i cijevi. Ali moj robotić će imati pravo srce. Pa da, ovo će biti djevojčica robotić i bit će mnogo slatka. Nacrtat ću joj i okice. I veliki osmijeh. A ovdje ću joj dodati još nekoliko šarafčića. A na glavi će imati jednu antenicu, na čijem vrhu će se nalaziti zvjezdica, zato što je ovo zvjezdani robot. Koliko se sjećam iz crtića, roboti često imaju i uši, koje također predstavljaju neke interesantne antenice pomoću kojih hvataju signale. A sad ćemo mog slatkog robota okružiti crnim markerom. Pa zar ne izgleda preslatko? Prvo ću joj sivom bojom ispuniti sve dijelove koji su metalni. To su njene ruke, odnosno šake, zatim metalne cipelice i nožice, a isto tako i glava. Mada bi joj glavicu mnogo voljela obojati nekom drugom bojom. Dodat ću joj plavo rumenilo, po tome će biti posebna.
neću je cijelu glavicu ispuniti sivom bojom, nego ću je ovako ukrasiti linijicama. Tako mi je mnogo zanimljiva. Srce na njenoj haljenici bit će rozo, a cijela haljenica će biti narandžasta. A oko našeg robota će biti mnogo rozih srculenca, zato što on ima pravo srce i može da osjeća ljubav, kao i druge ljudske emocije. A pošto ovaj robot dolazi iz svemira i kao glavni simbol ima svoju zvijezdicu ovdje, nazvaću je Zvijezdana. Eto, sad ima ime. Super je što Zvijezdana ima pravo srce, ali taj robot je trebao ispaljivati strijele i biti za dječake. To nigdje nije pisalo na papirčiću. Dobro, upravo si, sljedeći put ja crtam motive, a sada ti pokažem kako se igra sa ovom igračkom. Ako dobiješ Zvijezdanu, morat ćeš usisavati. Ako dobiješ Medu, morat ćeš izbaciti svo smeće iz kuće. Ako dobiješ Pepu Pig, oprati suđe. Ako izvuče Donatella, on je pobjednik dana i ne mora raditi ništa. Ma ko ti je rekao da su to pravila igrice? Ja sam ih osmislio, a tebi igrati igricu koju sam izmislio. E pa sad ćeš vidjeti da ću izvući Donatella, ti ćeš odraditi sve kućanske poslove. Da li ovo Donatello? Jeste! Ma eto si mirila! Nisam, ekipa je vidjela da sam žmirila. Ajde sad ti igraj igricu. Mogu li ja izvući Donatella? Pa ne možeš, možeš ako ga slučajno izvučeš. Ajde, Filipe, nemoj da se žališ. Znam da ću sigurno ja izvući Donatella i izvući se. I biram ovu. Pa to je Medo! Pa Donatello je svo vrijeme bio okrenut prema Filipu. O, ne mogu vjerovati. Eto, ekipa, vidjeli ste kako možete sami napraviti svoju igricu. Filip i ja imamo čak dvije ove kockice, tako da se cijeli dan možemo ovako igrati i zadavati jedno drugom razne zadatke. Ili sređivati kućanske poslove. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga i subscribeujte se na naš YouTube kanal, a mi se vidimo nekom od sljedećih videa. Zdravo, ekipa!